Pozdrav dragi gledatelji! Nastavljamo sa AFK Show specijalom u kojem vam donosimo presjek najbitnijih tema i govornika sa nedavno održane konferencije Business and Gaming. U ovoj epizodi pogledajte razgovor između voditelja lokalnih i državnih gaming institucija te kako oni pridonose i pomažu industriji videoigara. Sa njima razgovarao izvršni urednik Vaga Dragan Petric. Idemo do našeg prvog današnjeg panela. Sad u najavi piše da bilo koja grana industrije koja se razvija ne može to uspješno raditi ako nema podršku države. Sad, ta teza mogla bi se dovesti u pitanje. Netko bi rekao da je zapravo IT industrija najpropulzivnija industrija u ovoj zemlji, baš zato što se ova država nije uopće miješala u ništa što ona radila. Dakle, postavimo ovakvu situaciju. Treba li država pomagati ili ne pomagati gaming industriju? Pogotovo zato što je gaming industrija doživjela nevjerojatan uzlet posljednjih godina, posebno u pandemiji, i država i obrazovne institucije nastoje održati korak. Koliko im to ide, saznaćemo dakle u panelu koji se zove podrška lokalnih i državnih institucija gaming industriji. A ja ću pozvati moderatora, ovo mi je posebna čast, da konačno ja imam priliku najaviti njega, Dragana Petrica. Molim jedan pljesak za gurua tech scene. Evo, možeš sjesti da si ozvučen, pa ti mogu par pitanja postaviti samo. Aha, izvoli. Dakle, moja najava tebe, rekli smo, jedna od trenutaka koji smo dugo očekivali. Velika mi je čast, kolega. Mi smo i kolege neki način i na N1 televiziji, ti si i dalje tamo, mene više nema, nebitno, ali ti si mene jednom najavio, evo, prilike meni da ti dam šansu da pokažeš svoje umijeće kao moderator. 1-1. 1-1, okej. Okay. Dragan Petric, molim pljesak za njega, on će najaviti svoje goste. Dobar dan svima, hvala na pozivu. Lijepo je vidjeti da se nitko nije digao prije točke kada ćemo pričati o podršci države, dakle gaming industriji, lokalne samouprave. Evo, Pero je najavio o čemu ćemo konkretnije, pa ja ću sada pozvati svoje goste jednog po jednog, zapravo jednu pa druge. Jana Žiljak Gršić je dekanica TVZ-a. Bog, dobro došla. Možda je pametnije da prije nego dovedemo goste druge, da te odmah pitam malo kratko pitanje za opuštanje, neki tvoj dodir sa gamingom, igraš li se? Premalo. Ali bi malo, ne? Nekad. Da. Da. Dobro. Hrvoje Balen, član uprave Algebre. Već ste ga vidjeli danas. Evo, izaberi. Hrvoje, kakav si ti? Igramo li se nekada? Da, to kažem, ja sam zadnje igrao Indiana Jones and the Fate of Atlantis i Monkey Island. To su bile moje zadnje igre koje sam u životu uspio. Ali sam igrao vrlo srčano, moram priznati. Dobro. To su bile 90. godine. Od onda ja mislim da je Monkey Island izašao, nisam ni ja toliko u gamingu, da je izašao i neki remake, pa se možeš prodavati kao mlađi ako si igrao u novu. Ja kao boomera. Da. Danas ne baš ili da? Ne, vrlo slabo. Zapravo se bavim tjeranjem djece od PlayStationa i od PC-a. To je ono moja igra. Aha, jedina. Dobro. Ajmo mi dalje. Naš još jedan gost dolazi nam iz razvojne agencije Simora. On je tamo voditelj gaming inkubatora Pismo, Vlado Vujca. Bob, dobar dan. Evo, izvoli, smjesti se. Vlado, ti sigurno malo ipak intenzivnije gamaš kad sjediš u takvom okruženju. Ajmo reći, probavam, ali da. Moj isto prvotni zadatak je da djecu malo mičem od računala doma, isto kao kolega. Da. Pogotovo sa sinom, koliko sad 16,5 godina imam dobrih problema u tom smjeru. Dobro, koji svi, ne? Dakle, to, možda možemo o tom jedan poseban panel kako djecu... Nema potrebe. Da, dobro. Još godina, dvije i to je to. O tom pričamo, vjerojatno svi mi roditelji satima, svaki dan van ovakvih druženja. Andrej Kovačević iz Hrvatske agencije za... Hrvatsko, tako je. Ovo A u Havku me uvijek vuče na to agencija. Fora je pričati o agencijama kad država treba davati neku lovu, ali nije agencija, nego rekao si Hrvatski audiovizualni centar. Ti si tamo savjetnik za video igre. Umjetnički savjetnik za video igre, ispravit ću te. Dobro, što znači umjetnički savjetnik? Znači da možda video igre spadaju u umjetničku domenu, ali dobro. To je jedna onako tema o kojoj se mogu različita pa i oprečna mišljenja dobiti.
šta bi ti rekao, evo od 0 do 10, koliko su igre umjetnosti? Pa u Hrvatskoj, s obzirom da su uvrštene u zakon o audiovizualnim djelatnostima, audiovizualno bi spadalo u neku umjetničku domenu. Od 1 do 10, ja bih rekao da su 8 umjetnost, a 2 tehnička kategorija, ali dobro, o tome možemo, to je kao star lobiranja između različitih interesa ili kuteva gledanja. Dobro, tvoje neko iskustvo s gamingom je, pretpostavljam, ko kad zbrojimo od ostala tri panelista pa pomnožimo s 10. Pa moje, da, ja igre volim, ja igre živim, ja igre igram, ja igre radim, da. I ja se za igre zalažem. Da, dobro. Onda se vjerojatno zalažeš i za to da i država i lokalna samouprava što više potaknu razvoj igara. Pa sad ovak kad me direktno pitaš, ja sam malo i kriv što sam se dosta bio zalago i da uvedemo to u zakon. Oho. I da onda malo i u Havcu imamo neke, ajmo reći, sredstva za to, pa sam dobio i tu čast da budem prvi koji u toj ulozi može, ajmo reći, dodjeljivati neka sredstva projektima. Tako da ja vjerujem u to da bolji ekosustav vodi tome da imamo zdraviju scenu ili zdraviju industriju. Ja vjerujem da je svaka potpora dobro došla. Dobro, kažeš 8 je to umjetnost, 2 je IT, tech. Hrvoje, ja bih rekao možda je malo i više tech, mada možda i je 8 umjetnost. Ti ćeš mi najbolje odgovoriti na pitanje vezano uz uvrštavanje IT-a kao strateške industrije u Hrvatsku, nekakvu strategiju gospodarskog razvoja. To se kao dogodilo ove godine. Da li to podrazumijeva onda i gaming? Pa ja bih rekao da je postoji bliska veza. Složio bih se sa ovo što kaže kolega, da je to većim dijelom umjetnost igre nego što je tehnologija, ali možda je malo više od 2 tehnologije, ovisno o tome što kako će dolaziti vrijeme sad nositi cijelu priču. Međutim, da, bit ću malo bezobran pa reći da je to isprepleteno kao nešto podskup nečega u jednom segmentu. I dobro da smo dobili napokon 2 stvari. Jedna stvar je strategija digitalne Hrvatske 2032, a druga je stvar strategija pametne specijalizacije. E sad, i u jednom i u drugom dokumentu koji smo dodatno povrh ovog koje je kolega spomenuo, smo uspjeli staviti i razvoj računalnih igara, to jest nekakav i gaming kao mogućnost financiranja na neki način. I stavili opet tu granu na strateški plan, jer Hrvatska do sada nije imala čak ni ICT kao nekakvu stratešku vertikalu ili tematsko prioritetno područje. To je postalo evo sa donošenjem te strategije pametne specijalizacije koje još uvijek čekamo da na kraju ajde bude finalno prikazan, iako je prihvaćena je u Saboru i trebala bi biti onda i odobrena od strane Europske komisije. A što se tiče ove strategije digitalne Hrvatske, tu smo također napravili veliki jedan zaokret time da smo ugurali opet jedan veliki strateški cilj za ICT kao širu priču od samog gaminga, na način da se očekuje da bi do 2032. trebalo napraviti sve moguće korake da taj segment čini 13% u BDP-u Republike Hrvatske. Sad smo negdje otprilike 5%. Znači, jel postoji taj neki rok do kada bi došlo? 2032. 2032. Znači 10 godina od trenutka donošenja, što je sad onda veliki zadatak zapravo cijelog ekosustava, a sigurno da je najveći zapravo na vladi Republike Hrvatske da se te stvari, one koje smo zacrtali unutra, i ostvare. Dobro, postoje onda neke taktike kako se ta strategija ostvaruje, na koji način konkretno će se IT industriji, a samim time onda i gaming industriji, pomagati da dostigne tih 13%? Pa, naravno da je stvar u tome da nikad nije moguće jednim srebrnim metkom pogoditi da ćemo napraviti sve, ne, nego treba napraviti puno manjih zahvata. Ono što nas još čeka jesu 2 akcijska plana koja se moraju napraviti. Jedan akcijski plan je za digitalnu transformaciju i tranziciju gospodarstva, gdje su opet velikim dijelom obuhvaćene IT i gaming tvrtke. A drugi dio je dorada nečeg što se zove nacionalni plan za zapošljavanje, koji obuhvaća opet onaj najvažniji resurs ove industrije, to su ljudi. Otkud i kako do ljudi. Ja bih rekao da pogotovo u gaming industriji da će biti užasno važna priča internacionalizacije. Dakle, koliko možemo zahvatiti u bazene ljudi koje trenutno nemamo, gledajući, evo sigurno će se kolegica složiti na to da nam djece ima sve manje i manje, da generacije klinaca opadaju u Hrvatskoj, a neka zanimanja u Hrvatskoj teško ćemo i naći, pa moramo uvoziti ljude, pogotovo industrija, što smo čuli prije nekih tjedan dana na panelu jednom koji je sličan bio ovdje, da neke profile ljudi ćemo trebati dugo, dugo, dugo odgajati, a nama treba već sada ti profili, to jest industriji, pa ćemo morati ih uvoziti. Dakle, siguran sam da je internacionalizacija i visokog obrazovanja i samog tržišta rada užasno važna za ovaj segment.
uz sve one druge poticaje o kojima smo govorili da bi trebalo i sniziti troškove rada i otvoriti se još malo više prema financiranju stvari, znači nekim privatnim investicijama, to je s pomoći privatne investicije se dešavaju, a tu postoji cijeli set alata. Tako da sad ne dužim, čekaju nas još dva strateška dokumenta, tj. Dva akcijska dokumenta koje bi trebalo napraviti da onda industrija bude te partner u provedbi. Dobro, i kažeš već, to će se odraziti naravno i na gaming kao jedan dio u biti cijelog tog. Pa sigurno, evo, vidjeli smo na kraju krajeva sad ovih dana se očekuje potpis ovoga izbjegavanja, sporazuma izbjegavanja dvostrukog oporezivanja sa Amerikom. To su sve mali koraci na oko koji puno pridonose upravo tome da se brojke povećavaju. Dobro. Država, ne možemo reći, nešto malo se već i pomoglo gaming industriji, dakle rekli smo i kroz financiranje HAVC-a, dakle audiovizualnog centra, ne agencije, zanimljivo da daju pare i nekom ko nije agencija. Možeš nam molim te ispričati kako, onda ćemo čuti na jedan neposredan način kako je u ovoga pismo došla ipak i neka podrška. Možda bi samo tu još naglasio, pošto nemamo kolege iz Ministarstva kulture na panelu, da HAVC nije bio prvi ili jedini koji je imao određenu vrstu potpore za video igre. Naime, kako su video igre ušle u zakon o AV-u još tamo, mislim, 2018. 2019. Ministarstvo kulture je bilo prvo koje je kroz svoj, to nazivamo pokiki, odnosno zove se podrška poduzetništvu u kulturnim i kreativnim industrijama, pa tamo sve kulturno-kreativne industrije su već imali određenu pristup određenim javnim pozivima, pa su tako i video igre tu već bile zahvaćene. I ono što nam dolazi sad već očekuje se krajem trećeg mjeseca je NPOO, odnosno Nacionalni plan za oporavak i otpornost, koji će imati budžet za kulturne i kreativne industrije od 250 miliona kuna s participacijom po projektu do 7,5 miliona kuna. Znači i tu, ajmo reći, postoji određeni veliki budžet uskoro za iskoristiti za sve kulturno-kreativne, pa tako i video igre. A HAVC se onda tu pojavio kako je u zakonu omogućeno da su video igre prepoznate. HAVC je nekako bilo prirodno tijelo koje služi potpori audiovizualnom sektoru i njegovim podsektorima. Pa se onda tu krenulo, prve godine smo išli 2021. sa jednim manjim budžetom, 595.000 kuna u dvije podkategorije. Razvoj videoigara, što podrazumijeva raspis dokumentacije, možda određeni prototip ili demo, i proizvodnja koja bi podrazumijevala cijelu izradu neke videoigre. Taj budžet je na moju sreću narasto od 2021. do 2022. na 1,5 milijuna kuna, znači otprilike 200.000 eura. I sad su te dvije instance provedene, a ja se nadam da će u narednim godinama još taj volumen koji će biti raspoloživ rast. Dobro. Čućemo poslije možda malo i kako je utrošena ta lova, ali ajde da čujemo od Vlade. Pokrenut je inkubator u Novskoj. O čemu se radi, koliko je tu uloženo i čime se tamo bavite? Pa prvenstveno je tu uloženo jako puno truda. Zašto? Zato da bi startali nekakvu industriju koja u biti nema baze općenito u Hrvatskoj, a onda naravno i u toj regiji. Jako puno energije je uloženo da bi se opće stvorila nekakva baza. Da bi stvorili tu bazu, morali ste uključiti u cijelu firmu i u cijelu tu priču i tvrtke. Dakle, morali ste uključiti obrazovne ustanove, lokalnu zajednicu, regionalnu. Dakle, pomoć od države u tom početku je, što se tiče videoigara, bila, ajmo reći, zanemariva. Situacija je danas, ajmo reći, puno drugačija. Hvala. Dakle, kako smo mi krenuli? Krenuli smo tako da smo u cijelu priču uključili prvo vrtiće. Radili smo radionice engleskog jezika po vrtićima. Uz to razradili smo kurikulum za srednju školu. Danas već imamo treći i četvrti razred u Sisku i u Novskoj, tehničara za izradu videoigara. Dakle, možemo očekivati iduće godine da ćemo imati srednju školce sa takvim usmjerenjem. Dalje, organizirali smo edukacije, 6-mjesečne edukacije, zajedno sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, gdje obučavamo ljude za objektno orijentirano programiranje po jednom tečaju i po drugom za kreiranje audiovizualnih sadržaja. Naravno, u startu smo krenuli sa Unityom i Blenderom, s obzirom da su to alati koji su pristupačni, besplatni u određenom smislu. Danas smo se već prešaltali djelomično, ne, i na vouchere, kolega je spomenuo Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Dakle, postoje takozvani voucheri na osnovu kojih provodite edukacije i za tu provedbu edukacije dobijete novce. Dakle, dobijete trošak provedbe same edukacije. Edukacija je besplatna za sve polaznike. Sa svoje strane smo i prema novom Hrvatskom kvalifikacijskom okviru izradili i programe osposobljavanja, dva nova programa osposobljavanja koji su prihvaćeni
s obzirom da nekakve baze u gaming industriju nije bilo prije samih programa, morali smo izraditi nove standarde kvalifikacija, to je sve uspješno prošlo, ajmo reći, u relativno kratkom i prihvatljivom vremenu. Tako da, što se tiče vouchera i edukacija, trenutno provodimo edukacije za Unreal Engine 5, dakle objektno orijentirano programiranje. Da, dobro, dakle dosta toga, na dobro. Puno streamova se radi. Koji su neki konkretni rezultati? Koliko igara se u Pismo inkubatoru stvara ili je možda već nastalo? Imali tu nekih prihodovnih projekata? Da, pa ako pogledate od udruge CGD analizu, lako ćete na webu naći u prvih 35 tvrtki, mislim da je 4 naša stanare, ja ću ih zvati stanare, da. Naše game developere. To je što se tiče prihoda. Proizvoda ima nekoliko stotina. Treba znati da industrija videoigara nije jednostavna industrija. Dakle, ljudi se nalaze u određenom dijelu te priče ili kao producenti, ili kao game dizajneri, ili kao sound dizajneri. Shvaćate, neko jednostavno se bavi možda samo 2D modeliranjem ili 3D modeliranjem. Tako da, što se tiče samih proizvoda, lepeza tih proizvoda nisu samo video igre kao video igre, tu su vam razne aplikacije, tu su vam interaktivne i VR prezentacije, dakle, 2D, 3D sadržaj za video igre. Ima li tu prihodovnih projekata? Čim ljudi šute i rade, znači da ima. Da. Pamtite tome da su to sve začeci, ajmo reći, većina tvrtki to su vam nekakav vid start-up, dakle one man show. Neki će vjerojatno tako i ostati raditi. Dakle, radit će neke jednostavne video igre možda za mobitele i takve stvari, pa mogu odraditi doslovce sve sami, a neki vam već sada outsourcaju dijelove svojih proizvoda nekom drugom većem dev studiju. Kao svojevrsni podizvođač. Tako je. Dobro. Jako puno živi na taj način. Razumijem, dobro. Andrej, osjetili se već možda i neki prvi rezultati tog financiranja Havka koji su ono se pretvorili u konkretan proizvod? Pa stvar je u tome što na razvoju svi prijavitelji koji ostvare potporu imaju vremenski period od 12 mjeseci, a na produkciju od 24 mjeseca da ih realiziraju. Tako da ćemo sad tek po prvi puta zatvarati ovaj dvogodišnji period gdje će i neke produkcije se završiti, pa ćemo onda po prvi puta vidjeti te, ajmo reći, gotove naslove koje će biti igrivi, koje je Havc podupero. Za sad još nismo prebacili te prve dve godine, tako da su svi odobreni projekti još uvijek u, ajmo reći, u produkciji. Kad očekuješ da bi mogli ono zaigrati? Kroz narednih 6 mjeseci, 8 mjeseci, mislim da će se početi pojavljivati prve te produkcije koje će biti završene. Dobro. Evo, Jana, čuli smo od Hrvoja, on predlaže jedno otvaranje Hrvatske, pogotovo u tom obrazovnom segmentu, da dovedemo mlade ljude, potencijalne buduće developere, ne samo u IT-u, nego i u gamingu. Slažeš li se s time i ako da, kako bi to država mogla pomoći razvoju i nastajanju i stasanju mladih game developera? Pa evo, ja radim više od 20 godina na Tehničkom veleučilištu u Zagrebu. Na neki način sam osnovala i pokrenula studij informatičkog dizajna koji je, vjerujem, jedan od prvih krenuo sustavno obrazovati studente, odnosno mlade ljude koji su kasnije krenuli u gaming industriju. Mi smo kontinuirano uvodili i sad uvodimo kolegije koji su na neki način preduvjet da bi se uopće mogla raditi nova igra. A tu krećemo od dizajna, 3D modeliranja, nekoliko razina programiranja s različitim sadržajima. Imamo i multimediju, snimanje, 3D animaciju i zapravo sva ta znanja tijekom ovih 25 godina koliko ima Tehničko veleučilište i taj program zapravo stvaraju te mlade ljude koji se kasnije, naravno, ovi koji su završili prije 15 godina su morali stjecati ili kod nas na nekim specijalističkim tečajevima ili u algebri ova dodatna nova znanja, jer se industrija jako razvija, mogućnosti su sve veće i veće i mladi ljudi su motivirani. Ono što mogu reći da mi je jako drago, jako puno fakulteta u Hrvatskoj nema studente. TVZ ima na tim programima 10 kandidata za jedno mjesto, znači 10 put je veća zainteresiranost. Razina koju upisujemo je najviša u Hrvatskoj.
jer tražimo A razinu matematike i A razinu engleskog jezika na državnoj maturi prilikom upisa, što znači da se najbolji među najboljima mladi iz različitih gimnazija i srednjih škola javljaju i žele stjecati znanja iz informatičkog dizajna, iz računarstva, iz tog elektroničkog poslovanja. To su na neki način smjerovi na TVZ-u koji daju mogućnost mladima da krenu u gaming industriju. Ono što je još zanimljiv podatak, evo došli smo do njega prije ove konferencije, da oko 35 startupova koji se bave gamingom u Hrvatskoj, u više od 10 su ili osnivači i vlasnici, završeni studenti TVZ-a ili sudjeluju u samoj upravi. Tako da mogu reći da su se završeni naši studenti dobro snašli u tom poslu i da im je zapravo to poticajno. Današnje, te informacije sam na koncu dobila iz našeg alumnija, što znači da je međusobno dijeljenje informacija između završenih studenata, sadašnjih i budućih, jako dobro. Dobro, a sad se vratimo na moje pitanje. Koji je prijedlog tvoj, kako bi država mogla pomoći tome da evo, još više se mladi počnu obrazovati u tom smjeru i da stvorimo jednu novu generaciju ljudi koja će onda moći zahtjeve industrije zadovoljiti? Pa konkretno država treba povećati kvote u tom području, što znači da treba osigurati prostor za nastavu i osigurati nastavnike koji će držati takve predmete. Evo ja u svom dekanskom mandatu mogu reći da sam dobila 4 ili 5 novih radnih mjesta baš za nastavnike ili u području računarstva ili u području dizajna i dizajna vizualnih komunikacija. Tako da je to evo jedna od dobrih podrška države za sada u obrazovanju. Naravno da tog treba više i da mladih ljudi ima za ta znanja prilično puno zainteresiranih i da bi bilo dobro da im se to pruži i priušti. Dobro. Znači, ok, jedna od mogućnosti je otvarati nova radna mjesta u smislu onih koji obrazuju mlade, koji prenose ta znanja. Da, jer to je start. Vi morate imati nastavnika i prostor i opremu da bi mogli školovati ljude na razini. Znači, morate imati dobre računala, dobre kamere, dobre 3D sustave za snimanje, modeliranje, kako bi zapravo ti mladi ljudi radili na suvremenoj opremi sa znači nastavnicima koji mogu prenositi ta znanja, ne neka druga. I koji, pretpostavljam, prate sve te trendove. Hrvoje, kako vi u Algebri pratite trendove u gamingu i kako ih onda prenosite? Kako biti u tijeku s tako jednom dinamičnom industrijom? Pa, ko što sam rekao, mi također nemamo problema sa studentima, ono, da li ima dovoljno domaćih studenta ili nema. To je, svake godine rastemo u broju prijava, sad smo 10% rasli u ovom upisnom roku. Međutim, ja moram to sagledavati puno šire od samo moje institucije. Mi smo tu gdje jesmo, među 20% najvećih institucija u Hrvatskoj. Ali mislim da za uspjeh gaming industrije neće biti dovoljan uspjeh niti jednog TVZ-a, niti jedne Algebre, nego cijelog sustava. Zato se moramo brinuti malo više iznad toga. Jedna od stvari je to poticanje, znači kako dovesti ovdje ljude koji će predavati. Jer nije lako naći, vjerujte mi, ni u Hrvatskoj ljude koji postoje sa znanjima trenutno da mogu predavati na takvim studijima. Znači, nije da ih ima. Evo, ja se slažem sa Janom da bi trebalo otvarati ta radna mjesta. Međutim, kad otvorite radna mjesta, morate naći te ljude. Nema ih. Vjerujte mi da ih nema. Oni koji imaju ta znanja ne žele to. Jel tu može država pomoći? Pa, u svakom slučaju može i lokalna samouprava i država može pomoći. Na puno načina. Mi smo, recimo, krenuli prije 6 godina. Sve studije smo prebacili na engleski jezik. Mi studije više ne izvodimo na hrvatskom, jer nema smisla. Di ću ja dovesti studenta ovdje i profesora da mi predaje na hrvatskom? Profesora nema. Mislim, vjerujte mi, kad se treba sklopiti povjerenstvo koje će doći u akreditaciju studija gaminga, oni imaju problem naći ko će doći u akreditaciju. Što znači da nema nastavnika u Hrvatskoj, a mi imamo otvorena stalno radna mjesta za to. Tako da trebamo gledati zbija koliko se raširiti maksimalno u tom smjeru, koliko tu može pomoć država, može pomoć pod A da se nastave programi internacionalizacije studija, konkretno gdje je bilo u zadnjih par godina je bilo tih programa da se studiji mogli i akreditirati novi i pripremati na engleskom jeziku, znači raditi lokalizacije, prijevode svih materijala, pomoć nastavnicima u pripremi itd.
Druga stvar je ona koju ja tumačim isto često je upravo ta nekakva naša diplomacija istup prema stranim tržištima, ali ako hoćemo dobiti mlade studente, ima još njih nešto ovdje u Hrvatskoj, ali vjerujte mi, ta brojka nestaje i nećemo moći vječno rast na tom domaćem bazenu studenata. Ako očekujemo da ćemo rast svi na domaćem bazenu studenata, grdno se varamo, radimo strateške greške. Znači, druga stvar je sigurno istupiti što više na taj način da se osiguraju ipak sredstva za nastup svih obrazovnih institucija, ali i firmi na sajmovima, da počnemo privlačiti te ljude ovdje u Hrvatsku. Hrvatska nije zemlja sunca i mora isključivo. Je, ok, mi jesmo turistička destinacija, ali ono što jesmo, mi smo jedna live, safe live and learn destination koja se može kao takva brendirati. Tu čak postoji nekakva i želja Ministarstva turizma da pomogne, međutim, ono što nedostaje Hrvatskoj je neko središnje tijelo. Ja ne zazivam nijeko ministarstvo za razliku od tebe, ne. Ja ne želim imati ministarstvo metalne industrije, ministarstvo IT i tak dalje. Možda ministarstvo gaming. Središnje tijelo koje će se upravo baviti ljudskim potencijalom, jer za ovu industriju je ključan ljudski potencijal. Ok, u redu je za nabaviti opremu i to je ok, ali puno lakše dati 50, 70, 100 hiljada eura za neki komad hardvera i naći novce za kreditiranje što financiranje, nego što je problem naći ljud. Znači, mislim da je fokus bi stvarno trebao biti ovdje u ovoj industriji na ljudima i onda na taj način da počnemo privlačiti ljude ovdje. Prvo jedna stvar, kao što sam rekao, studente. Znači, trebamo nekakvu ipak pomoć u iskoraku van. Tu nas nam, užasno bi nam bili važni i Ministarstvo vanjskih poslova kao nekakav partner. Međutim, i cijela vlada da se digitaliziraju neki procesi. Mi još uvijek imamo pješke procese koji se izvode oko dovođenja ljudi. Sad imamo trenutno taj jedan izazov vrlo otvoren sa studentima. Velika grupa 50 ljudi čeka da se njih obradi jednog po jednog, pa onda vidjet ćemo što se dešava s tim. Jedna od važnih stvari tu je isto naravno kako te ljude onda kad dođu ovdje zadržati ih ovdje, na koji način. Mi smo dosta pričali u proteklim godinama, se pričalo o recimo digitalnim nomadima. Međutim, digitalni nomadi hrvatskoj industriji nisu važni. Oni su u principu super da dođu ovdje da borave 12 mjeseci, nešto rade. Oni ne plaćaju poreze ovdje u Hrvatskoj i ne mogu raditi za hrvatske firme. Znači, nama treba jedan novi model u principu zadržavanja tih ljudi ovdje sa ponudom nekih stvari. Evo, čuli smo i danas, ljudi se zbog rata iseljavaju, migriraju na razne strane. Međutim, kako ćemo dovesti ljude ovdje, to je u principu upravo ta ponuda da ljudi ostanu, jer mi smo dio Europske unije, Schengena, mi smo dio jednog zapadnog svijeta, kako ljudima ponuditi državljanstvo da ostanu ovdje. To je dosta tražno. Vjerujte mi, kad pričamo o svijetu, o ovoj industriji, onda ona nije orijentirana na Europu, pa se ljudi čude, pa šta će državljanstvo nekom, ne znam, rećemo, Francuzu ili ne znam, Njemcu. Pa naravno da ne, ali kad gledate ipak otkud migracije dolaze, najvećim dijelom dolaze ili iz Azije ili Bliskog istoka ili čak iz Afrike pa i Južne Amerike. Pa ono, tu je mjesto gdje možemo ljudima ponuditi puno više da ostanu upravo ovdje. Dakle, fokus bi trebao biti na tome kako dobiti ljude ovdje, bili to zaposlenici, nastavnici ili studenti, jer oni će u principu dizati tu industriju. I onda zadnja stvar koja predstoji, kako pojačati privatne investicije. Jer ja sam, fantastična stvar ovo što je HAVC krenuo radi, to je zbilja lijepa i pozitivna priča koja se razvija. Međutim, svjesni smo toga da 200.000 eura neće odjednom preko noći dići industriju. Mi moramo očekivati da to izazove privatne investicije koje će biti više struko veće, 100 puta veće. I sad tu dolazi onaj drugi dio kako te investicije osigura da se dese ovdje, a ne da čim neko dobije investiciju mora otvoriti firmu u Londonu ili negdje u, ne znam, bilo gdje drugdje. Jer onda time na taj način gubi puno i država, gubimo puno i mi. Onda se seli novac negdje van. Ja sam za to da se apsolutno dešava slobodni protok svega, međutim, ajmo gledati mi sebe i biti puno brži. Znači, nama je ključna stvar brzina. Koliko brzo možemo postići to da se taj novac krene investirati od tih raznih produkcijskih kompanija, firmi, privatnih investicija, da se tu novac investira, da se tu razvijaju onda i te firme. Dobro, dakle, brzina i ljudi. Da ljudi i brzina su, mislim, ključna stvar po meni. Evo, kad si već spomenuo to davanje državljanstva strancima kako bi ih zadržali i da ostanu jednom kada dođu, u Emiratima imaju program koji se zove Zlatna viza, oni imaju ministarstvo za razliku od nas, oni ga zovu Ministarstvo umjetne inteligencije. Svake godine 200.000 zlatnih viza se izda onima koji dođu raditi u IT industriju kao programeri, kao developeri, pa i gaming developeri. Dakle, ako se zaposliš u takvoj firmi, odmah dobivaš državljanstvo automatikom. 200.000 takvih. Ako ti mogu sam reći, znači, nama zapravo ne trebaju, nama ovog časa nam ne trebaju preludi programi. Nama trebaju ovog časa samo micanje nekih prepreka. Jasne. Kao primjer državljanstva ću ti reći jednu blesavu stvar. Da bi netko mogao aplicirati za nekakvu dugotrajni boravak u zemlji, moram provesti 5 godina u Hrvatskoj. Da. Ali kad je na studiju, državljanstvo je jako ali kad je na studiju, onda mu se svaka godina prizna za pola.
Da. Znači, ako proveo 5 godina, zapravo sam to priznao bio 2,5. Latvijci kao ljudi koji su razmišljali, tamo su riješili taj problem sa Europskom komisijom i oni sad za 5 godina studija daju 5 godina kao da je neko proveo, čovjek može aplicirati za dugotrajni boravak unutar EU. Dakle, moramo rješavati sitne stvari i donesti nam velike rezultate. Samo moramo pokazati volju da ih želimo riješiti. Jasno, kako vi Vlado u Novskoj, dakle u jednom inkubatoru, rješavate taj problem nedostatka mentorstva, nedostatka kadrova koji bi mogli mentorirati mlade? Pa, ajmo reći, nakon skoro 3 godine postojanja inkubatora, već su se tu iznjedrili par novih ljudi koji su se prije inače bavili gamingom kao entuzijasti i koji su naravno kroz boravak u inkubatoru od 3 godine došli do te faze da su sposobni uz naše edukatore i oni održavati edukacije. Dakle, bilo za srednjoškolce, osnovnoškolce ili za cjeloživotno obrazovanje, dakle, ljudi koji su završili, ajmo reći, srednju školu. Naravno da je to veliki problem, to je u stvari najveći problem. Što se tiče novaca za infrastrukturu i ostale stvari, to je s naše strane riješeno. Mi smo sve odradili što smo mogli kroz takozvani, ajmo reći, ovaj nacionalni program oporavka i otpornosti, ali kroz Just Transition fond, gdje mi već imamo na neki način osigurana sredstva, 40 milijuna eura za izgradnju kampusa gaming industrije. Ali to je priča, dakle, koja uključuje i visokoškolsko obrazovanje i svi mi ovdje, uključujući i lokalnu i regionalnu i državnu vlast, moramo zajedno raditi na tome, moramo biti, ajmo reći, aktivni učesnici u cijeloj toj priči, ne pasivni promatrači. Da. Kakva je situacija bila prije koju godinu, ne? Svi smo sad puno spominjali tu državnu vlast i potporu države, nismo se baš dotakli lokalne samouprave, ali postoji neki način na koji bi vi očekivali ili predložili kako da lokalna samouprava? I tu smo poduzeli nekakve korake i na nivou županije, dakle ako sama mobilnost ljudi, to je u biti glavni problem, i se kod nas rješava na taj način ako dolazite iz neke druge regije ili otkuda već u našu regiju, startate poslovanje, dobit ćete određena financijska sredstva. Dakle, osim što HZZ daje za tvrtke koje kreću s poslom, recimo, ajmo reći 15 do 20 tisuća eura, ovisno o uvjetima, dobivate eto dodatnih možda 7 tisuća eura po najavi, recimo ako se relocirate kod nas, ako doseljavate u našu regiju, odnosno u grad, dobit ćete i dodatne poticaje od grada, tako da evo, na taj način se rješavaju nekakvi problemi sa nedostatkom ljudi. Dobro. Jana, neki prijedlozi vas iz sektora obrazovanja za lokalnu samoupravu, kako mogu pridonijeti pomoći gamingu? Pa, naravno da treba dovući studente, odnosno zadržati mlade ljude iz tog kraja. To je vjerojatno prvi preduvjet da ostanu studirati, nešto što je vrlo atraktivno, što im daje budućnost. I ono što je velika prednost baš za Novsku i za što budući završeni game, odnosno ti studenti mogu ostati raditi u svom kraju i mogu raditi za cijeli svijet. To je velika prednost baš tih znanja koje mladi stječu. Oni ne moraju otići iz Hrvatske. Ja imam studenata koji imaju ogromna imanja baš u malim mjestima u Hrvatskoj i programiraju uglavnom za Švicarsku, Ameriku, imaju i naravno i za hrvatske poslodavce, imaju izvrsne tvrtke u malim mjestima i zapravo na neki način potiču i svoje sugrađane i buduće studente na taj model života koji po meni jako dobar jer ostaju u Hrvatskoj koja je po meni jako lijepa za živjet, a rade na svjetskoj razini. I to baš ova gaming industrija omogućava mladima. Super, evo, iscurilo nam je polako vrijeme, pa možda samo kratki odgovor sva četvero panelista na evo zadnje pitanje. Imamo li mi u Hrvatskoj šanse napraviti neki globalno prepoznat gaming proizvod koji će steći slavu ono na razini, nemam pojma, Rimac, Nevera, automobila? Evo, Andrej, ti si tu najviše u toj industriji, od 0 do 100 šanse za takvo. Pa ja mislim da je to negdje već Krotim stalo s principalom, s obzirom da je kritički ocijenjen kao masterpiece međunarodno,
u međunarodnoj kritičkoj zajednici postigao. Sad pitanje je da li možemo industrijski doći na neku razinu ko što je recimo Wargaming. Ja mislim da možemo ako si to zadamo kao nekakav strateški cilj. Pa ako će svi dionici tog procesa od obrazovnih, gospodarskih, kulturnih gledat na to kao nešto što imamo kao potencijal koji možemo iskoristiti, da imamo taj talent, ali da ga treba strukturirati i usmjeravati i raditi na tome, onda vjerujem da možemo. Dobro, šanse od 0 do 100 da se to dogodi. 80, da ostanem 80? Na istom ovom. Da ostanem. Dobro, ok, Vlado, šanse od 0 do 100 samo. Ajmo reći isto tako. 80, dobro, pa to su po meni dosta optimistične brojke. Prvo je si ti na 80. Pa ja bih rekli da iz ove stvari mora iz kvantitete izaći kvaliteta, to je da se nešto, jer opet je pojedinac. Ne možeš mi brojku reći. Reći ti ovako, da jesi ti mogao kao pacijent da će Silvio Kutić napraviti to što je napravio? Ili materijima. Vjerojatno su gledali svi ko čudo. Mislim, meni je Silvio došao 2008. sa SMS porukama nekim kao idejom. Ali to je stvari opet do čovjeka. Opet se vraća na onaj fokus gdje je čovjek. Znači, moramo generirati puno ljudi da bi s tih puno pokušaja se desio onda i taj jedan blic nekakav. Ali moramo biti raditi u tom smjeru. Ja ne bih rekao 80, ja bih rekao manje. Koliko? Ja bih rekao manje, ali to ne znači da moramo odustati zbog toga. Ja bih rekao... Manje 79, ja bih rekao 7,9. Ja bih rekao 60, dobro. 0 do 100. I Jana, imaš tu čas da daš zadnju ocjenu od 0 do 100, kolike su nam šanse da... Pa, imamo... ja bih dala čak i veće 90. Opa. Prema 100, jer vjerujem u mlade ljude, puno radim s njima, vidim da su jako ambiciozni i mislim da mogu. Bit ćemo im podrška kao obrazovni sustav, ali oni mogu, otvaraju se nova projektna razdoblja, imaju start-upovi mogućnost krenuti u tom području. Evo baš je, ja mislim, jučer, prekjučer otvoreno nova financiranja start-upova. Evo i pozivam sve svoje završene studente sadašnje da zapravo razmišljaju o tome da mogu biti najbolji. Super, evo, dosta jedna optimistična poruka za kraj. Ako ima nekih pitanja, siguran sam da će Pero pomoći. Evo, ja bih samo ovoga, pošto malo vrijeme, moram i o tome voditi računa, molio bih jedan pljesak za Dragana Petrica i paneliste. Ben, hvala. Evo, možda samo mali komentar, ako je SofaScore krenula kao web o pjesmama Olivera Dragojevića i došla do tu dok je došla, pa vjerojatno je sve moguće i u gaming industriji. Moguće, da. Možda i ovaj panel jednog dana završi na stage-u Madison Square Garden. Možda i to isto moguće. Ok, hvala lijepa, idemo dalje.